Sami znate kako pri odabiru namještaja za spavaću sobu i razmišljanju o savršenom uklapanju u vaš interijer, stvari ne polaze baš onako kako ste zamislili. Prenijeti misli u stvarnost puno je teže, pogotovo kad je riječ o spavaćoj sobi, jer ipak je to soba u kojoj provodite gotovo pola svog vremena. Možete li zamisliti da je cijeli vaš dom uređen samo s tri boje? Rekli bismo crveno-bijelo-crni svijet. Iako je riječ o kombiniranju samo tri boje, efekt koji ostavljaju je prekrasan. Dok će nekima ovo ipak biti previše, pogotovo ako nisu ljubitelji ni jedne od navedenih boja, drugi će uživati pa možda čak i primijeniti ovaj savjet pri uređenju doma ili barem jedne prostorije. Predstavljamo vam uredske komode izrađene od najkvalitetnije oplemenjene iverice s vrhunskom završnom obradom. Sva pojedina vrata opremljene su bravicom. Dimenzijama prilagodljive su svakoj prostoriji. Omogućavaju prikladno odlaganje stvari koje nam trebaju uvijek biti na dohvat ruke. Kao i ostali namještaj, odlikuje se velikim brojem kombinacija, boja, rasporeda polica i dimenzija. U salonima Top Meblo vikendom režemo cijene. 100 Atlanta 238 konvertibilnih maraka, 100 Lambada 382 konvertibilne marke i 100 Living 333 konvertibilne marke.